Sve prave ljubavi su velike, ali one dugovječne i dokazane su najveće. Jednu takvu ljubav možemo čuti u njegovim pjesmama. On ih piše i pjeva, za sve koji ga vole, ali je istina da su posvećene samo jednoj ženi. I ona na svoj način uzvraća tu ljubav. Prenijeli su je i na njihove dvije kćerkice, pa zajedno čine jednu skladnu i porodicu za primjer. Oni su Kristina i Sergej Četković. Njihova ljubav počela je pod kraj 90-ih u praskozorje 21. vijeka. O njihovim početcima Sergej je jednom prilikom rekao: "Kad god bih sreo Kristinu, iz nekog čudnog, meni tada neobjašnjivog razloga, bio bih neobično srećan. Sada znam da je to i onda, kao i sada, ljubav. U životu ne postoje slučajnosti, samo moraš naučiti da gledaš srcem i pažljivo čitaš znakove pored puta." Iako se Kristina ljuti kada govorim o njoj, uvijek nađem razlog da joj posvetim neki stih. Ona i djeca su moje nadahnuće i motiv da pišem, pjevam i zajedno sa njima uživam u poslu. One su također i moji najveći kritičari, pa prije nego iko od mojih saradnika posluša demo snimak nove pjesme, on mora da prođe malu porodičnu komisiju koja bez dlake na jeziku kaže šta misli. I to beskrajno cijenim. Tako nastaju moje najbolje pjesme, pričao je Sergej. I zaista, stihovi poput "A samo kad bih htjela ti, ja bih te dodirom od svile vidio, ako poželiš, ja bih srcem čuo pa ti svirao", ili "Onda si mi došla ti, moja ljubav, sa tobom želim ostati, mijenjaj me, voli me, neka bude sve po tvom, gdje si ti, tu sam ja, tu je mojoj duši dom", posvećeni su upravo Kristini. Čak je jednu svoju pjesmu nazvao Kristina. Stihovi te pjesme idu ovako: "U tebi sve moje mirno spava, sa tobom je sve i san i java. Ja borim se da tako ostane, Kristina. Život svoj ja dao sam tebi, zauvijek, ako i ne bi. Za oči te, što znače mi sve." O Sergeju manje više sve znamo. Rođen je zanimljivo na Dan žena, 8. marta 1976. godine u Podgorici. Njegov talenat za muziku rano je otkrila majka, pa je Sergej upisao nižu muzičku školu. Bio je, kako kaže, nemiran i maštovit. Ulica u kojoj je odrastao ga je pamtila do 8. godine kao vrlo nestašnog. Kasnije se uozbiljio, a tome je vjerovatno doprinijela muzika koju je sve više volio. Sa 10 godina pobjedio je na muzičkom takmičenju svirajući klavir. Svirao je i pjevao u nekoliko manje poznatih bendova, a onda je 1998. godine započeo samostalnu karijeru, pojavivši se na festivalu Sunčane skale u Herceg Novom sa pjesmom "Bila si ruža". Ta 98. mu je sudbonosna i poslovno, ali i privatno, jer je tada oženio svoju Kristinu. Dvije godine kasnije, svoj debitantski album nazvao je po njenom imenu. Inače, njegovi i Kristinini roditelji su bili kućni prijatelji, pa se tako njih dvoje znaju od djetinjstva. Život ih je nakon toga razdvojio, ali joj je tokom jednog nastupa uspio prepoznati, premda nije bio siguran da je to ona. Odlučio je da otpjeva pjesmu "Tina Bambina" kako bi vidio njenu reakciju. Kad se Kristina nasmijala, više nije bilo sumnje da je riječ o njegovoj staroj ljubavi. Pjevač je priznao da su na početku krili da su u vezi jer nisu željeli da komplikuju odnose među porodicama, ali kad su bili sigurni da je to to, odlučili su da svima obznane svoju ljubav. Sergej je iskreno priznao da je na početku braka bio bolesno ljubomoran. "Na početku braka bio sam nesnosno ljubomoran, ali sa 23 godine kad sam se oženio, drugačije gledaš na sve. Međutim, poslije određenog vremena shvatiš da to ne donosi ništa dobro, da sam klasična budala s tim stavom. Dobro je imati malu dozu ljubomore da bi se održala strast, ali bolesna ljubomora nikako", obrazložio je pjevač. 2010. godine usvojili su djevojčicu Lolu, a dvije godine kasnije u njihovom dom je stigla 4-mjesečna djevojčica Mila. O tome je Sergej jednom rekao: "Život prije djece bio je period u kojem smo pokušavali da dobijemo djecu i tada smo jednom drugom bili najveća podrška. Naša kompletna ljubavna priča bila je zaokružena kad su Lola i Mila došle u naš život. Kroz svoj javni nastup trudim se da promovišem taj kult porodice, pošto mi se čini da je to osnov za čvrst, temeljan i zdrav život. Živimo u čudnim vremenima, svi smo toliko samo živi da uglavnom mislimo na sebe. Čak i oni koji imaju porodicu nemaju kao vremena da se bave bližnjima. Danas je vrijeme najveći luksuz, imati vremena za sebe i one koje voliš jeste blagoslov. Nestao je onaj divni osjećaj da se za istim stolom ruča i večera. Trebalo bi da ostane makar ta institucija nedjeljenog ručka, kad se dijele emocije,
rješavaju problemi, uživa u dobrom raspoloženju, rekao je Sergej svojevremeno za časopis Gloria, a s njim se složila i Kristina. Promijenio nam se život iz korijena od kako smo usvojili djevojčice. Trudimo se da budemo najbolji roditelji, da ih naučimo pravim vrijednostima, da budu dobre osobe, da nikom ne učine ništa što ne bi voljele da neko učini njima, da su ljubav, lijepa riječ i zagrljaj važniji od svega, rekla je Kristina Četković za isti časopis. Nikad nisu krili da su djevojčice usvojene iz doma za nezbrinutu djecu, nego je svojim primjerom želio da pokaže koliko je to zapravo ispravan potez i koliko ga je dolazak djevojčica u njihov život zapravo usrećio. Njih dvoje su svojim kćerkicama od malena objašnjavali da su ih oni rodili iz srca i da su one suđene da budu baš njihove kćerke. Na kraju se samo računa ljubav, podrška, atmosfera porodice i porodičnog doma. Ipak, kako kažu, ukoliko Lola i Mila ikad budu poželjele da upoznaju svoje biološke roditelje, Kristina i Sergej će se potruditi da im i tu želju ispune. Njih dvije odavno znaju da su usvojene i to je ono najvažnije. Nema nikakvih zabranjenih tema ili laži u našem odnosu. Nikad nismo ni pomislili da im sakrijemo nešto. One sve znaju i ako budu željele da upoznaju svoje biološke roditelje, bit ćemo tu da uradimo sve što je u našoj moći da se to desi. To su normalne stvari. Nemam nikakav strah od toga, jer im niko ne može biti više majka ili otac od nas dvoje, bez obzira na to što ih nismo rodili. Mi smo im bili suđeni, za nas su se rodile, kao što smo se i mi rodili da njima budemo roditelji. Bog je za nas imao takav plan i hvala mu na tome, rekla je Kristina. Inače, Kristina pored brige o kćerkicama uživa i u kuhanju. Otvorila je YouTube kanal Remek Jelo, gdje sa ljudima dijeli svoje kulinarsko umijeće. Iz ljubavi prema svojim kćerkicama, Sergej i Kristina su pokrenuli štampanje slikovnica Lola i Mila, što je kasnije pretočeno u TV serijal i YouTube kanal. Zaista sam sretan jer imam ženu koju volim i koja me voli. Važno je biti svjestan te ljubavi i znati šta hoćeš u životu, a ja želim mir, ljubav, mirnu luku, porodicu, stabilnost, povjerenje i iskrenost. Ne želim laž, interes i matematiku u svom životu. Neću da glumim nešto što ne osjećam, niti umijem da glumim ljubav na silu, rekao jednom prilikom Sergej. O tome koliko je njihov brak poseban, dovoljno govori činjenica da pjevač svoju suprugu svake godine zaprosi na isti dan. Volim da pravim neobična iznenađenja, iako me ona danima moli da to ne radi. U sekundi smislim šta bi to moglo biti, rekao je Sergej za story. Prošle godine u Italiji na večeri u restoranu još jednom sam je zaprosio. Orkestar je svirao za nas, a svi prisutni su aplaudirali. Rekla je da, dodao je uz osmijeh Četković. I tako, mirno i u tišini života dešava se najveća ljubav i najveća bajka.